Poštovani uzvanici, dragi gosti i prijatelji, dobro došli na božićni prijem Fakulteta prirodoslovno-matematičkih rodnih znanosti Sveučilišta u Mostaru. Kao i svake godine s radošću i srdačnom dobrodošlicom, primamo vas ovdje u našem kampusu u Rodoču, u domu naše akademske obitelji. Božić kao najveći obiteljski blagdan, divna je prigoda da jedni drugima oprostimo, da se u zajedništvu okupimo, u veselju družimo i stvorimo preduvjete za novi zajednički, uspješan i blagoslovljen početak. U tom duhu, duhu naše kulturne baštine, naše kršćanske tradicije u kojoj su božićni blagdan, dani okupljanja, međusobnog praštanja i izmirenja, te obnova duha zajedništva iz kojeg nam svakako dobro diče i svako dobro dolazi, sve vas ovdje okupljene najsrdačnije pozdravljam, dobro nam došli. Kažu da postoje tri stvari za koje se vrijedi boriti. Isto kao naša prorektorica, ja sam tu poruku dobio ovih dana i iskoristio je za ovaj svoj govor. Prvo je naša obitelj, drugo je naši prijatelji i treće je naši snovi. Naša se obitelj kroz naše prijatelje proširuje. Ovdje smo zajedno da slavimo i našu akademsku obitelj, zajednicu u kojoj živimo i naš narod. Svi smo zajedno pozvani da promoviramo kulturu života, da omogućimo našoj mladosti ne samo da budni sanjaju, nego i da ostvaruju svoje snove. No, kao što kaže jedna mudra izreka, da bi ostvarili svoje snove, morate se prvo probuditi. Često sam slušao prigovore na našu mladost i nikad nisam dopustio da ta kritika se razbukta, jer to je uvijek govor o nama i nije kritika mladih, nego je upravo kritika svih nas u procesu odgoja i obrazovanja. Mi smo pozvani da osiguramo budućnost naše zajednice i našeg naroda kroz odgoj i obrazovanje naše mladosti. Naša će budućnost biti upravo onakva kako stvaramo kroz odgoj i obrazovanje, od obitelji, vrtića, preko škole, a sve do našega sveučilišta. No i naša mladost snosi dio odgovornosti, jer kao što kaže jedna mudra izreka, od profesora možeš dobiti pomoć, a mnogo toga ćeš dobiti ili naučiti sam, bez njih, sam u svojoj sobi. Odgoj i obrazovanje je naš zajednički posao i to odgoj i obrazovanje ne samo uma, nego odgoj i obrazovanje i srca. Manjkav je svaki odgoj i obrazovanje koje se zaustavlja samo na obrazovanju uma. Naš posao nije vidjeti što se nazire u daljini, nego je naš posao vidjeti što je jasno i što je ispred nas. Od malih koraka sastoji se svako putovanje i najduži putevi počinju prvim korakom. Kao što kaže stara mudrost, prestanite razmišljati o svojim granicama, počnite otkrivati svoje mogućnosti. I tako ćemo stvariti sebe same, jer kao što kaže jedna mudra izreka, najveće je postignuće da bude to ono što jeste u svijetu koji konstantno pokušava napraviti ono što vi niste. Ostanimo vjerni našim tradicijama, našim narodnim običajima, dopustimo sebi i ovakve trenutke zajedničkih druženja, zadovoljstva što imamo jedni druge, što dijelimo prostor i vrijeme i zajedničku sudbinu. Veselimo se i radujemo. Kažu da postoje tri vrline koje treba zadržati. Strpljenje, unutrašnji mir i dostojanstvo. Svaka od njih nam i tekako treba u ovim turbulentnim nama i našem narodu nesklonim i teškim vremenima. Ali teška vremena ne traju zauvijek, čvrsti ljudi ih pobjeđuju. U to ime vedro, samo polako i naprijed i kao što kaže jedna naša stara pjesma, Bog nam daj zdravlja, k tome veselja, na tom mladom ljetu svega pobija. Želim vam radostan i blagoslovljen Božić, uspješnu 2019. godinu, svako vam dobro i osobito poštovanje.